Pa od početka utakmice smo se držali dogovora, bile smo agresivne u obrani i postizali smo brze golove iz kontre. Golmani su nam pomogli najviše što su mogli i mislim da zaslužena pobjeda s tako visokom razlikom i sutra nas čeka utakmica u kupu. Osmine finala želimo isto kao i danas biti na maksimumu i ponoviti ovu utakmicu. Pa naravno uvijek se nadamo pobjedi. Mislim da smo u Zagrebu odigrali jednu dobru utakmicu i mislim da ako to ponovimo ponovno u Koprivnici i nadam se, nego bit ćemo sigurno popraćeni publikom ko što su nas došli podržati u Zagreb, da će nam biti još lakše i veselim se toj utakmici jer to je uvijek kruna sezone, ajmo reći, ta druga utakmica i daj Bože dizanje pehara. Evo, utakmica protiv Dugog Sela, prvi protiv zadnjeg, nažalost, očita razlika u kvaliteti. Mi smo iskoristili utakmicu da se malo vratimo nakon ove Lige prvakinja, gdje smo dobro odigrali zadnju utakmicu, malo slabije sreće. Evo, danas smo se malo, kako se kaže, iskuhali ventile, proventilirali, odigrali sve onako kako smo se dogovorili. I nažalost, rezultat je takav kakav je, zbog razlike koja je. I ništa, krećemo se daljnim obavezama, to je sutrašnji kup protiv Đurđevca, gdje isto tako očekujemo istu, ako ne i bolju utakmicu.